Dakle, prvo vezano uz aferu, uz slučaj SOA-e, odnosno tiskovnu konferenciju predsjednika države Zorana Milanovića, ja bih posjetio vas ovdje medije kako je prije nekoliko godina u ovom Hrvatskom saboru kolega Glasnović kritizirao medije. Nakon toga mu se dogodilo da na niti jednu njegovu tiskovnu konferenciju koju je redovito sazivao, medije nisu dolazili. Jer su mediji svi bili solidarni sa novinarima koje je prema njihovome osjećaju Glasnović napao. I nije mi jasno zašto ta solidarnost koja je bila po pitanju Glasnovića bila iznimno oštra, rezolutna, ne postoji ovaj put kad se radi o predsjedniku Milanoviću, koji na jedan nečuven način, neviđen način, napravio nešto prema jednom mediju. Da se razumije, ja nisam odvjetnik niti jednog medija, mene mediji ne maze, to sami znate, ali volio bih da imamo primjenu sličnih pravila ponašanja. Ako je Glasnović imao onaj pravi cancel culture, znači potpuno otkazivanje, bilo bi fino da makar neko vrijeme i predsjednik države koji se ponaša krajnje nesuvislo, osjeti da se tako ponašati ne smije. Ponovit ću, ja sam zadnji koji bi to trebao reći jer me mediji ne maze, ali bilo bi fino vidjeti da imamo isti obrazac ponašanja.